Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju IST Business TV-a, ekskluzivno iz Barcelone s Mobile World Kongresa. Globalno tržište pametnih telefona doživjelo je pad peti uzastopni kvartal, spustivši se za 12% na godišnjoj razini u prvom kvartalu 2023. prema Canalisu. Unatoč ograničenim poboljšanjima u glavnim nepovoljnim makročimbenicima, tržište se tek treba oporaviti. Samsung je bio jedini vodeći dobavljač koji je postigao tromjesečni oporavak i teško se vratio na prvo mjesto s 22% tržišnog udjela. U međuvremenu, Apple je pao na drugo mjesto s 21% tržišnog udjela, smanjujući jaz između sebe i Samsunga. Xiaomi je zadržao treću poziciju s 11% tržišnog udjela. Oppo i Vivo ojačali su svoje pozicije u Azijsko-Pacifičkoj regiji i na svojim domaćim tržištima, čineći 10, odnosno 8% tržišnog udjela. Ovogodišnji Mobile World Congress je prije svega govorio o komercijalizaciji 5G mreža, ali i uređajima koji to omogućuju. Yeah, Mobile World Congress is the most important event each year for our industry. Mobile World Congress je najvažniji događaj svake godine za našu industriju i stoga ovdje naravno predstavljamo niz novih uređaja za nove pametne telefone i tablete. Novi nosivi uređaj, zasloni, AR naočale, što pomalo pokazuje kamo ide budućnost, pa je TCL globalno jedan od vodećih proizvođača zaslona u svijetu. Stoga preuzimamo tu stručnost i donosimo ovo u svim uređajima koje imamo. Naši pametni telefoni imaju izvrstan zaslon. Znate čak i da su vrlo pristupačni u pogledu cijene i donose veliku vrijednost. A isto činimo kada su u pitanju tableti, gdje također stavljamo veliki fokus na zaštitu očiju korisnika. Imamo tehnologiju koja smanjuje plavu svjetlost, tako da se vaše oči više ne oštećuju ili umaraju. I također sada gledamo na stvari u budućnosti što će se dogoditi. Posljednjih nekoliko godina svi smo buljili u pametni telefon većinu dana. Znate, čak i na ulici kada bismo hodali. Uza sve to dolaze pametni satovi za određene funkcije, ali ne za sve. Ali onda ako možete dobiti više ovoga, sadržaja i više ovih obavijesti, aplikacije bliže oku, puno je prirodnije, tako da zapravo možete imati slobodne ruke, možete voziti bicikl i možda dobiti obavijesti ili navigaciju. Koristite kameru mnogo puta dnevno, ali ono u što gledate 8 sati dnevno je zaslon i na to stavljamo veliki fokus. Za nekoliko godina vidjet ćete da će doći fleksibilnija tehnologija zaslona koja će uvelike promijeniti oblik svakog uređaja. Vidimo da su fleksibilni zasloni namijenjeni različitim upotrebama. Iskreno, ako idem trčati ujutro, ponesem mobitel sa sobom, ali treba li mi tako velika sprava tada ili ne? Ili ako idem na večeru, znam da nosim ovo sa sobom, jer to je jedna stvar koju moram imati. Ali kad bih mogao ponijeti mnogo manji uređaj ili nešto što mogu omotati oko zapešća ili možda ugrađeno u moju odjeću i slične stvari. Ono što vidite u filmovima znanstvene fantastike, to je ono što definitivno dolazi. Vrijeme koje dolazi je vrlo važno i znate da smo ovdje u Barceloni kao TCL predstavili niz različitih prototipova. Imamo ih i mnogo više, ali mnoge od njih još uvijek testiramo. Upravo sada, ako pogledate, ovi telefoni na preklop ili ovi fleksibilni uređaji vrlo su skupi, a tržište je vrlo ograničeno. Glavni razlog za to je što većina naših partnera, poput operatera, kao prvi prioritet ima uređaj koji snižava cijenu upotrebe 5G mreže radi njihove komercijalizacije, jer trebaju prebaciti korisnike s 4G na 5G. Nakon što se to učini, vidjet ćete da će se također više usredotočiti na tehnologiju fleksibilnog zaslona. Također će doći više brendova, ali TCL je kao brend još uvijek prilično mlad, tako da pokušavamo uhvatiti korak s tržištem kako bismo vidjeli trenutak kada se ono pomakne s onih koji prvi prihvaćaju tehnologije na trenutak kada tehnologija postaje dostupna svima. Znate da se stvarno možemo potruditi demokratizirati ovu tehnologiju i učiniti je pristupačnom većem broju potrošača, tako da nema brige da će tehnologije i rješenja biti dostupne. U ovom trenutku osjećamo da je malo prerano za nas kao brend da uletimo na to tržište. Na tržištu koje traži takve uređaje prilika nije tako velika sada, ali će se sve promijeniti za, pretpostavljam, 2 godine kada će tržište biti spremno za naše uređaje.
Ja već danas preklopni telefon iz TCL-a koristim kao svoj drugi telefon svaki dan. I'm using that flexible the flip phone from TCL. I'm using this as my second phone every day. S preko 80 milijardi dolara, doprinos prihoda od 5G uređaja dosegao je najviši udio svih vremena od 80% globalnih prihoda od uređaja u odnosu na 69% u trećem kvartalu prošle 2022. godine. U istom razdoblju doprinos prihoda LTE uređaja pao je 10% na 19 milijardi dolara. Ovaj prijelaz 4G na 5G predvodi Apple, koji sam čini više od polovice svih prihoda od 5G, budući da više od 95% njegovih telefona podržava 5G. 6G, 7G, all of this will come, you know. Dolazak 6G pa čak i 7G mreža je nešto što će se sigurno dogoditi u doglednoj budućnosti. U ovom trenutku malo je rano da se to uvede u telefone, ali radi se o mreži, odnosno infrastrukturi, tako da je vrlo važno da radimo zajedno s našim partnerima iz telekom sektora. Neke stvari za koje sa sigurnošću mogu reći jest da su neki od mrežnih operatera, posebno ovdje u Španjolskoj, vrlo inovativni. Tako da nas traže dodatne prihode od usluga, ne samo od prodaje mobilnih telefona ili naplate prometa putem mobilnih telefona. Ono što vidimo je da sve više korisnika očekuje objedinjavanje, odnosno okrupnjavanje usluga, bez obzira jesu li to telekom usluge ili usluge drugih ponuđača, jer je tada jednostavnije njima upravljati. Ono što vidimo je da će se i druge usluge nuditi putem telekoma, jer će telekom i tako imati mogućnost da davateljima tih usluga naplate i promet. Ono u što sam siguran je da će telekom i naći način suradnje, prije svega s OTT igračima, i da će se time krajnjim korisnicima smanjiti cijene, što će im donijeti mogućnost korištenja više servisa za istu cijenu. Sada vidimo da se tako nešto događa ovdje u Španjolskoj, a uvjeren sam da će taj primjer slijediti i drugi telekom operateri diljem Europe i svijeta. Ideja je zapravo da korisnik svake 2 godine ima novi pametni telefon, slušalice, televizor, tablet i računalo po vrlo prihvatljivoj cijeni, naravno, uz mogućnost odabira uređaja, a time i cjenovnog razreda, jer tada telekom usluge postaju dostupne doslovno bilo kada i bilo gdje. Siguran sam da će i TCL sa svojom paletom proizvoda koje već danas imamo na tržištu, ali i ono što tek planiramo ponuditi, imati prilike sudjelovati u ovakvim promjenama koje očekujem da će se događati u narednim godinama. Siguran sam da možemo pomoći telekom operaterima da krenu naprijed sa svojim poslovanjem. And can help, so to say, the carriers to drive, so to say, the forward business. Trenutno se nalazimo usred promjenjive tržišne dinamike. Iako će pristupačnost i jednostavnost korištenja i dalje biti neki od ključnih pokretača za opstanak tržišta, potrošači su također počeli procjenjivati važnost uređaja viših specifikacija pri donošenju odluka o kupnji. Kao rezultat toga, dobavljači će se morati usredotočiti na razvoj svog portfelja tableta. This year we are about to announce several new products. Ove godine na MWC u Barceloni predstavljamo niz prototipova, ali i nove generacije pametnih telefona koji stižu u niži cjenovni razred. Tako je MWC iskorišten kako bi se predstavila cijela paleta novih uređaja, od pametnih telefona i tableta do nosivih uređaja. Tijekom prezentacije, tvrtka je predstavila TCL 406 i 403, dodajući već najavljeni TCL 40R 5G i niz drugih 4G pametnih telefona u liniji. Dizajniran s poboljšanim zabavnim značajkama, TCL 406 dolazi s vodećim Next Vision zaslonom visoke razlučivosti veličine 6,6 inča. Radit će na Androidu 13 i dostupan je za 129 eura. U međuvremenu, TCL 403 koji radi na Androidu 12 predstavljen je kao uređaj koji nudi najbolje osnovne značajke po niskoj cijeni od 90 eura. Što se specifikacija tiče, 4 modela imat će trostruku 50 megapikselnu AI kameru, dok će TCL 30E imati dvostruku od 50 megapiksela. Za one koji vole selfije, ultraširoka prednja kamera dostupna je na modelima TCL 35G i TCL 30+. Za ljubitelje društvenih mreža tu je Steady Snap, koji može zaustaviti sliku pa bolje uhvatiti prizore u pokretu.
Zasloni su 6,7-inčni Full HD Plus AMOLED za modele TCL 35G, TCL 30 Plus i TCL 30, dok je na TCL 30 SE i 30E veličina zaslona 6,52 inča. Ujedno modeli TCL 30 Plus i 30 imaju dvostruke zvučnike, što je sjajno kod gledanja filmova, slušanja glazbe ili igranja. Što se baterije tiče, na modelima 30 SE i 30E ima 5000 mAh, a na 35G, 30 Plus i 30 5010 mAh. Kako bi duže trajala, tu je pametno punjenje kod kojeg se baterija minimalno troši dok spavate. Osim toga, nove generacije pametnih telefona imat će i drugačiji poboljšan zaslon koji će onemogućavati problem s očima i plavim svjetlom, ali i olakšati gledanje u trenucima kada sunce primjerice obasja vaš telefon. Sigurna sam da ćemo biti prvi koji ćemo tržištu ponuditi tu tehnologiju. To the smartphone segment, and for sure we will be the first to do it. Svjetske isporuke tableta zabilježile su stalan rast od 0,3% na godišnjoj razini u četvrtom tromjesečju 2022. Ukupno 45,7 milijuna jedinica, prema podacima IDC-a. Za cijelu 2022. godinu tržište tableta zabilježilo je pad od 3,3% u odnosu na prethodnu godinu, čime su okončane dvije godine solidnog rasta, iako su isporuke i dalje znatno iznad razina prije pandemije. Actually, you know that the market is decreasing slightly on the tablet segment. Svi vidimo kako je tržište lagano u padu u svim segmentima, pa tako i u segmentu tableta. Mislim da se sada moramo usredotočiti na inovacije. To je razlog zašto lansiramo ovu izvrsnu tehnologiju za čitanje na tabletima koja donosi užitak kao da čitate knjigu bez umaranja i vjerujemo da je ta tehnologija ključna i za budućnost. Vjerujemo da je to razlog zašto je ključno uvesti ovu tehnologiju u segment pametnih telefona. Želimo biti drugačiji. Znate, uvesti nešto što danas ne postoji na tržištu, tako da je to glavni fokus TCL-a. Predstavljamo i novu generaciju pametnih naočala, i to već u trećoj inačici, i one dolaze na europsko tržište. Njima želimo pokazati kako se danas uz postojeću tehnologiju takve naočale mogu koristiti kako u poslovne, tako i u privatne svrhe, za posao i za zabavu. TCL je lansirao dva nova tableta, TCL NextPaper 11 i TCL Tab 11, koji se mogu pohvaliti nadograđenim tehnologijama zaslona, značajkama slikanja koje pokreće AI i mogućnostima zabave. TCL je također pojačao svoju popularnost s nosivim uređajima, izdavanjem Move Audio Neo slušalica za suzbijanje buke. Želimo da naši proizvodi budu kvalitetni i odgovore svim potrebama korisnika. Ovo su neizvjesna vremena. Ovo su izazovna vremena. Ovo su vremena za nove prilike. Naš posao raste. Naš posao se mijenja. Za naš posao treba petlje. Trebam dobre suradnike. Želim bolje rezultate. Trebam dodatnu pomoć. Uz nove prilike i digitalna rješenja, prilagođena budućnosti, fleksibilna i sigurna. Pravo je vrijeme za digitalizaciju vašeg poslovanja, a mi ćemo vas u tome podržati naprednim digitalnim rješenjima. Najbolji partner za vaš posao. Hrvatski Telekom. Ovo si ti na bivšoj mreži. A ovo si ti na Telemahu. Upoznaj Telemah. Bolji internet u tvom mjestu. Telemah Internet i E.ON Televizija od sad su dostupni u cijeloj Hrvatskoj. Otkri bolje surfanje uz E.ON Trio pakete za već od 13 centi mjesečno. Kad znaš bolje, biraš Telemah. Uronite u pravu TV zabavu za 10 centi uz GoNet TV. Uživajte u moru TV kanala i zahvaljujući najdužem gledanju unatrag, gledajte svoje omiljene sadržaje onda kad imate vremena. Apsolutno gdje god želite. Uz to besplatno dobivate tisuće filmova, serija i dječjih sadržaja. Isprobajte GoNet TV bez obveze za samo 10 centi. Nakon toga sve može biti vaše već od 3,99 € mjesečno. GoNet TV.
kad želite više. Kad si na najboljoj vezi, sam pleteš svoje pogodnosti. Zato poveži mobilne usluge ukućana s kućnim internetom u Mozaik. Što vas je više, zajednička ušteda raste do 15,93 eura mjesečno. Uz najrašireniju fiksnu mrežu nove generacije, A1 je tvoja najbolja veza. Ti povezuješ. A1. Prihodi globalnog tržišta pametnih telefona pali su 3% u trećem kvartalu 2022. na nešto više od 100 milijardi dolara prema istraživanju Counterpoint Researcha. Rast od 10% zabilježen je u prosječnoj prodajnoj cijeni zahvaljujući većoj otpornosti segmenta premium uređaja na gospodarsku neizvjesnost. Doprinos rekordne isporuke 5G uređaja od 46%, koji koštuje 5 puta više od prosječnog ne-5G uređaja, također je podigao prosječnu cijenu i pomogao rastu prihoda. Što se tiče isporuka, cjelokupno tržište mobilnih telefona zabilježilo je pad od 12% tijekom tromjesečja. HMS means Huawei Mobile Services. HMS znači Huawei mobilne usluge, ali to nije toliko važno, nego je najvažniji dio da je upotrebljivost telefona ono što korisnik treba i očekuje. Želimo da korisnik može raditi sjajne stvari s telefonom uz gotovo ništa tehničkih znanja. Stoga kontinuirano razvijamo tisuće mogućnosti koje korisnicima omogućuju pristup aplikacijama i uslugama, njihovim hobijima i prijateljima i svemu što trebaju raditi s pametnim telefonima. I to na besprijekoran način, lako bez obzira na razinu tehničkog znanja samog korisnika. Prva tajna uspjeha je slušati korisnike. Mnoge tvrtke imaju plan puta, odnosno gdje i kamo žele doći sa svojim proizvodima i uslugama i nastavljaju s planom misleći da je to ispravno. Mi smo izabrali drugačiji put. Mi smo usmjereni na kupca, slušamo korisnike, bliski smo im. Jedna od takvih stvari, daću vam primjer. Kada počnemo raditi u timu, idemo u maloprodajne trgovine i provodimo jedan dan ili nekoliko dana razgovarajući s kupcima koji dolaze i slušamo što oni kažu. Slušamo ako govore kako je ovo komplicirano u telefonu, a mi izvještavamo da korisnici smatraju da je to komplicirano i kako oni vide mogućnost rješenja tog problema. Važno je razmišljati što ljudi žele učiniti sa svojim telefonom. Kada netko kupi telefon, očekuje da će stvari dobro funkcionirati od početka, tako da znamo gdje će se pojaviti prepreka i spremni smo na sve što korisnici žele. Mobilne usluge koje pružamo kao Huawei su zapravo most između različitih segmenata potrošača i nas proizvođača s jedne strane, ali i drugih koji sudjeluju u tom lancu. Tu su programeri i oglašivači, usluge koje će se koristiti, a na drugoj strani mosta nalaze se korisnici. Ako taj proboj ne postoji, svaki korisnik mora zaplivati kako bi u ogromnom internetskom oceanu pronašao nešto što bi bilo vrlo komplicirano. Kada taj most postoji, mi optimiziramo aplikacije koje se preporučuju za korištenje kako ne bismo radili oglase s preporukama. Optimizirali smo iskustvo iz tih oglasa, tako da ne morate svaki put učiti kako ih koristiti. U našu smo kameru implementirali funkciju koja omogućuje prijevod u stvarnom vremenu. Vi možete sami pronaći aplikacije koje rade prijevod u stvarnom vremenu, ali ne morate, jer mi to imamo i slično tome imamo i prepoznavanje objekata. Zamislite cipele koje želite kupiti. Samo ih uslikate i kroz našu aplikaciju dobijete točno ime modela gdje ih možete kupiti i po koje cijeni. Spajamo vas s cipelama koje želite. To buy exactly the shoes you want. So we are bridging you with the shoes that you dream of. Globalno tržište pametnih telefona doživjelo je 5. uzastopni kvartal pada, spustivši se za 13% na godišnjoj razini u prvom tromjesečju 2023. Unatoč ograničenim poboljšanjima u glavnim nepovoljnim makročimbenicima, tržište se tek treba oporaviti. We are making enormous efforts to do that. Ulažemo ogromne napore da stvorimo okruženje u kojem će korištenje uređaja i aplikacija biti vrlo jednostavno.
čak i sada kada godinama gradimo ovaj ekosustav, da se vratimo na prvi dan, i dalje bismo prolazili kroz njega i opet bi možda učinili nešto drugačije, ali mogu reći da smo ipak vrlo zadovoljni. Mislimo da postoji potreba za ovom vrstom tehnologije kao alternativa i način na koji smo to postavili za neke ljude koji kažu: oh, ali ja već koristim drugi ekosustav od prije. Zamislite da je u vašoj ulici uvijek postojao jedan restoran i taj jedan restoran se vama više manje sviđa, ali postoji samo jedan restoran. Kada imate izbor, situacija se jako mijenja i to je ono za čime težimo kada slušamo korisnike i stvaramo ekosustav koji se prilagođava korisniku i koji mu ne samo daje mogućnost izbora, nego mu donosi i mogućnost prilagodbe sustava sebi, a ne obrnuto. Uvijek je izazov kako to napraviti, ali svakako postoji potreba za stvaranje takve alternative. Stoga, stvaramo ekosustav koji je u potpunosti sposoban odgovoriti na sve vaše potrebe, želje i očekivanja koje imate i ima vrijednost koja ne postoji u drugom ekosustavu. Huawei živi u budućnosti, ali drži nogu u sadašnjosti. U tom smislu počeli smo raditi na tehnologijama daleko prije nego će se one pojaviti na tržištu. One sada postaju stvarnost i trenutno je naš fokus, jedan od naših ključnih smjerova, besprijekorno povezan digitalni život. Pritom mislimo da u budućnosti to zaista može funkcionirati. Preformulirat ću ovo. Mislimo da u ovom trenutku digitalnim životom dominira pametni telefon. Ako vam se pametni telefon pokvari ili padne u WC školjku ili se nešto slično dogodi s njim, trenutno imate velik problem. Mislimo da bi to u budućnosti trebalo biti drugačije, da bi uređaj trebao biti univerzalno dostupan, tako da ako želite nazvati svoju majku, ne biste trebali biti prisiljeni to učiniti putem jedne aplikacije u jednom uređaju, već ju možete nazvati za razgovor bilo kada, bilo gdje i preko bilo kojeg uređaja. Naravno, tu je i internet stvari i međusobna povezivost uređaja koja je izuzetno važna i koja donosi novo korisničko iskustvo. Tako je i sa svim drugim uređajima. Oni trebaju raditi upravo ono za što su namijenjeni. Omogućiti jednostavno korištenje, i to od instalacije preko rada do podešavanja. Kada kupujete pisač, treba podesiti pisač da radi ono što trebate. To je ono što mi gradimo, uređaje koji su jednostavni za korištenje, dostupni, međusobno povezani, besprijekorni. Želimo da uređaji budu u kolaboraciji, i to smislenoj, i da tako bude uvijek u budućnosti. Kolaborativ, seamless future. Očekuje se da će potrošnja ICT-a u Europi porasti za 2,8% na godišnjoj razini 2023. u stalnoj valuti, te da će dosegnuti 1184,5 milijarde dolara prema IDC-u. Unatoč izazovnoj makroekonomskoj klimi, ulaganja u softver i usluge nastavit će rasti, nadmašujući rast ukupne potrošnje na ICT. Migracije u oblak će se ubrzati jer će mnoge tvrtke pokušati ublažiti negativne učinke recesije i poremećaja koji je prate. Platforme kao što su umjetna inteligencija i poslovna inteligencija i dalje će dobivati povećanu pozornost jer omogućuju organizacijama postizanje konkurentske prednosti. Tijekom turbulentnih geopolitičkih situacija, tvrtke obično povećavaju ulaganja u sigurnosna rješenja zbog intenziviranih kibernetičkih napada i novonastalih propisa. The telcos are facing a time of huge disruption. Telekom sektor se suočava s vremenom velikih poremećaja i IBM može pomoći u brojnim različitim područjima, a područje koje pokrivam je oko transformacije mreže. IBM pokriva brojna različita područja, uključujući pomoć tvrtkama da se posvete ne samo segmentima tržišta kojima se sada bave, već i širenjem poslovanja na druga tržišta, i tu vidimo veliku priliku. Ponajprije su u pitanju cloud, podaci i kritična sigurnost. Poremećaji se događaju na više razina, pa ako razmišljamo o tehnologiji, evolucije tehnologije i novim mogućnostima koje postaju dostupne, tako da postoji tehnološki poremećaj, na kraju se ukazuje prilika da se iskoriste nove mogućnosti i potencijal koji donosi 5G. Nije to samo 5G, već i rješenja u oblaku.
IT arhitektura temeljena na oblaku, pa ako razmišljamo o računarstvu na rubu, mislimo na mogućnosti koje dolaze iz IoT-a i podataka. Sve su to područja koja nude ogroman potencijal, ali također unose poremećaj u ono što je bilo prije i tu je potrebna transformacija. Iz perspektive tržišne potražnje, način na koji koristimo mrežu se mijenja. Mreže postaju sve kritičnije, povezivost postaje sve kritičnija. To je još jedno područje poremećaja gdje su u konačnici zahtjevi na mrežama sve veći. Danas očekujemo da mreže rade i budu onakve kako ih mi očekujemo. Reagiramo na potrebe koje se mijenjaju, to je još jedno područje poremećaja, a drugo je u konačnici u načinu na koji se mreže reguliraju. Vjerujemo da je ovo vrijeme kada IBM stvarno može preuzeti ulogu u podršci telekomima u njihovoj transformaciji, ali također podržavajući širu transformaciju koju telekomi mogu omogućiti, jer treba vidjeti kako će ta povezivost koju nude telekomi utjecati na razvoj cjelokupnog društva. Mobilna mreža je uvijek bila u središtu onoga što operateri nude, tako da je to doista jedna od velikih razlika ako to usporedimo sa stvarima kao što je Wi-Fi ili druge tehnologije. Do sad je sigurnost bila u središtu onoga što su operateri tradicionalno nudili i nastavit će to činiti kako budemo razvijali naše arhitekture, tako i sigurnost treba evoluirati zajedno s tim edge-om, odnosno rubom. U konačnici stvara se potreba za edge računarstvom, odnosno rubnim računarstvom, prije svega zahvaljujući mogućnostima koje donosi 5G i događa se evolucija u oblak. Istovremeno, to znači da je sigurnosne mehanizme koji su prije bili na jednom centralnom mjestu potrebno nadograditi kako bi se osiguralo da održavamo tu razinu sigurnosti na rubu, a to je tektonska promjena u načinu na koji poimamo tehnologiju. Napravila bih korak unazad, jer mislim da se uloga složenosti mreže povećava. Podaci imaju veliku ulogu. Umjetna inteligencija također igra veliku ulogu u izgradnji i upravljanju mrežama, a ovo je područje u kojem IBM radi puno rješenja. Ono što je važno jest da smo u stanju iskoristiti te podatke, biti u mogućnosti postaviti prave mehanizme za automatizaciju određenih stvari, povećati sigurnost. Time se smanjuje vrijeme izlaska na tržište. Stvari postaju učinkovitije i točnije. To je prvi dio odgovora. Zatim uvođenje kvantnog računalstva u telekom sektor, na kraju krajeva sposobnosti koje se opet razvijaju, tako da vidimo ogroman potencijal u kvantnom računarstvu. U telekom sektoru vidimo ogroman potencijal u mnogim različitim područjima, pa ako razmišljamo o problemima, kvantno računarstvo nam može pomoći da ih riješimo bolje i brže od klasičnog računarstva. Kvantno računarstvo prolazi kroz mnoga različita područja, od brige o korisnicima, preko izgradnje mreža do optimizacije rada mreža, tako da postoji ogroman potencijal u kvantnom računarstvu. S druge strane, postoji i potencijalna prijetnja postojećem. Tu je problem sigurnosti, jer kriptografski mehanizmi će se morati snažno razviti u budućnosti kako bismo bili sigurni da održavamo integritet mreže i podataka klijenata. To make sure that we maintain the integrity of the network and of clients' data. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u još jednoj ekskluzivnoj emisiji ICT Business TV-a iz Barcelone s Mobile World Congressa 2023. S vama su bili Goran Matošević, Vedran Sabljak i Dražen Tomić. Doviđenja!